U Novoapostolskoj crkvi u Varaždinu prošlog je tjedna tamošnja zajednica obilježila jedan lijepi događaj. Krštenje male Sare. Obred krštenja predvodio je okružni apostol za Južnu Njemačku Mihael Erich. Uz propovjed i pjesmu, važan dan u Varaždinskoj Novoapostolskoj zajednici. Mihael Erich, apostol koji se skrbi za duhovni život 250.000 vjernika Južne Njemačke, krsti i malene kod nas, je zadužen za crkvu u Hrvatskoj. Devetomjesečna Sara krštena je po Duhu Svetome. Ako bi htjeli biti dijete Božje, onda treba nam Duh Sveti, jer Duh Božji je život u nama od toga dana. Pečat koji se spominje se u cijeloj povijesti. Svi važni su bili obilježeni. Dragi Bog obilježava svoje sa Duhom Svetom. U ozračju mira i spokoja, slobodnog duha približeni Bogu, kako je apostol Erich rekao u svojoj propovjedi, nakon krštenja vodom na ovom je obredu Sara zapečaćena Duhom Svetim. Sakrament svetog zapečaćenja možemo donekle poistovjetiti sa sakramentom svete potvrde u katoličkoj crkvi, po kojem je dijete ponovno rođeno za novi život, iz vode po krštenju i iz Duha Svetoga, ovim sakramentom koji smo danas obavili. Kao što dijete treba njegu i brigu roditelja za svoje tijelo, tako je i za rast duha djeteta potrebna određena njega i briga. Gewissermaßen die Seele reif werden kann. Roditeljima Kristine i Mladenu malena je Sara drugo dijete uz četverogodišnju sestricu Paulu. Također sam primila i blagoslov za vrijeme trudnoće, to mi znači puno isto kao i krštenje. Sakrament krštenja i Duha Svetoga uputiti svoje dijete u vjeru, da krene putem vjere i ljubavi. Puno mi to znači. Mislim da se nešto takvoga ne može opisati, da to svako mora iskusiti u svojem duhu kakav je taj osjećaj. Pa je, to je velika radost i veliku snagu vam sveto skupa daje u životu. Znači, kad vam je teško, se sjetite nekog takvog događaja i onda lakše čovjek nastavi dalje u životu. Mladi roditelji ističu kako su živeći u vjeri novoapostolske zajednice prebrodili nekadašnje probleme. Lakše komuniciraju i nikad ne odu na počinak prije nego što riješe sve nesuglasice u miru i spokoju približeni Bogu.